Dobar vam dan, dragi učenici. Dobrodošli u učionicu geografije u četvrtome razredu. Moje ime je Tvrtko Plejić i danas ću vas voditi kroz prezentaciju o suvremenom prometu. Poslije ove video lekcije, učenik uspoređuje funkciju i važnost prometa u povezivanju svijeta danas i u prošlosti. Analizira povezanost prometa i trgovine istražuje utjecaj interneta i suvremenih tehnologija na povezivanje svijeta te analizira prometnu, trgovinsku i financijsku povezanost svijeta. Za današnji rad potrebna vam je bilježnica, olovka i pristup internetu. Video lekciju možete zaustaviti u bilo kojemu trenutku. Promotrite priloženu fotografiju za početak i s pomoću nje opišite razvoj prometa. Objasnite kako su industrijske revolucije utjecale na razvoj prometa. Od pojave kotača pa do danas, promet se vrlo modernizirao što je u skladu sa društvenim i gospodarskim napretkom čovječanstva. Danas imamo različite vrste prometa, a za našu uporabu vrlo su važni automobili i posebice proces automobilizacije koji je dominantan od druge polovice 20. stoljeća duž cijeloga svijeta. U razvoju prometa veliku su ulogu imale industrijske revolucije. Za vrijeme prve industrijske revolucije prvi puta se kopneni promet ubrzava uporabom parnog stroja, zatim u drugoj se stvaraju motori s unutrašnjim izgaranjem, a treća, četvrta i peta industrijska revolucija donijela su nam vrlo brzi prijenos informacija koje svakako jesu dio prometa. Prometom smatramo djelatnost prijevoza ljudi, životinja i materijalnih dobara, te prijenos informacija i energije s jednog mjesta na drugo mjesto. Osnovne sastavnice prometa su objekt prijevoza, prijevozno sredstvo, te prometni put. Postoji više podjela prometa. Prema geografskoj sredini promet smo podijelili na kopneni, pomorski i zračni. Prema objektu prijevoza promet smo podijelili na putnički, robni i poštanski. Prema namjeni promet se dijeli na osobni i na javni. Prema području na kojemu se obavlja, promet se dijeli na unutarnji, te na vanjski. Prema udaljenosti promet dijelimo na kratke, srednje i velike udaljenosti. Prema načinu organizacije promet može biti linijski, slobodni i prigodni. Posebna vrsta prometa je telekomunikacijski promet koji se odvija u gotovo svim geografskim sredinama, pa ga ne možemo svrstati niti u jednu podjelu. U antici jedan od najvažnijih vrsta prometa bio je pomorski promet, još od razdoblja Feničana, koji onda idu u nove krajeve. Također u antici se razvija i kopneni promet, posebice za vrijeme rimljana. Za velika geografska otkrića vrlo je važan bio pomorski promet koji je povezao dotad europljanima nepoznate prostore s prostorima koje su poznavali. Time se razvijala i trgovina, ali i razmjena kulturnih dobara. U suvremenom svijetu važni su pomorski, zračni, kopneni promet, odnosno sve tri vrste prometa prema geografskoj sredini u kojoj se odvijaju, ali najveću važnost dobiva telekomunikacijski promet, posebice u prijenosu informacija, budući da je danas informacija najvažniji kapital. Četiri su osnovne funkcije prometa ekonomska, socijalna, strateška te organizacija prostora. Ekonomska funkcija znači da promet generira troškove i da utječe na cijenu proizvoda, budući da se isti mora prevesti i dovesti do kupca. Socijalna funkcija ogleda se u pokretljivosti stanovništva te u dostupnosti usluga istome stanovništvu strateška funkcija prometa znači da promet služi u integriranju teritorija ujedno promet organizira prostor ali i zauzima prostor tijekom izgradnje prometne infrastrukture tablicu prikazanu na ovome slajdu precrtajte u bilježnicu s pomoću dostupnih pouzdanih izvora znanja ispunite tražene podatke čime ćete dobiti pregled funkcija prometa u prošlosti i sadašnjosti. Ukoliko ste svoju tablicu pravilno ispunili, ona bi trebala izgledati otprilike ovako. Zaustavite video lekciju, te prekontrolirajte sve redove i stupce pažljivo, ispravite pogrešno i nadopišite ono što nedostaje. Promet je nužan za odvijanje trgovine. Promet služi, kao što smo već prije ustvrdili, za prijenos informacija, za trgovinu energijom, ali i za prijevoz robe. Promet je pomogao i razvoju međunarodne trgovine, čime su se proizvodi mogli uvoziti i izvoziti iz drugih država. Za trgovinu vrlo su važne sve vrste prometa. Kopneni promet u razvoju trgovine služi za prijevoz robe, ali i za poslovna putovanja kojima se ugovaraju različiti poslovi. Zračni promet služi nam za prijevoz robe velike vrijednosti i uglavnom male težine, ali i za poslovna putovanja na velike udaljenosti. Pomorski promet usmjeren je gotovo samo na prijevoz robe. Jedan od najvažnijih faktora za razvoj prijevoza tereta bio je i razvoj multimodalnog prometa. Multimodalni promet obuhvaća više vrsta prometa koji se koristi onda u prijevozu tereta. On ne bi bio moguć da nisu se razvili kontejneri, odnosno spremnici standardnih veličina koji su laki za manipuliranje odnosno lakši su za prebacivanje tereta iz jedne vrste u drugu vrstu prometa. Primjerice, kontejneri se prvo prevoze teretnim brodovima. Zatim se tisti kontejneri prebacuju na željeznicu i prevoze se željeznicom. U konačnici do odredišta tisti kontejneri, odnosno teret iz njih, prevozi se kamionima. A sada jedan zadatak za vas. Na priloženom diagramu vidljive su vrijednosti putničkog i robnog prijevoza u svjetskom zračnom prometu od 2000. do 2018. godine u milijardama dolara. Istražite što se dogodilo 2009. što je izazvalo pad vrijednosti ostvarene trgovine dobrima u zračnom prometu. Sa dijagrama očitajte u kojemu je razdoblju bila stagnacija putničke potrošnje u zračnom prometu. S obzirom da na geografiji razvijamo istraživački rad, napišite pretpostavku o putničkoj potrošnji u zračnom prometu i trgovini dobrima u svjetskom zračnom prometu za 2020. i 2021. godinu, pri čemu vas upućujem da uzmete u obzir sve okolnosti koje su se u promatranom razdoblju dogodile. Danas su ključni elementi za gospodarstvo znanje, kreativnost te posjedovanje informacija koju onda možemo iskoristiti. Danas je upravo zbog telekomunikacijskog prometa prijenos informacija brži nego ikad posebice je prijenos informacija brži zbog razvoja interneta internet nam danas služi za razmjenu informacija sklapanje poslova putem video konferencija što se posebice pokazalo važnim u ovom razdoblju korone ali i zbog razvoja internetske trgovine gdje možemo iz naslonjača naručiti proizvode s drugog kraja svijeta Sada promotrite dijagram koji prikazuje Indeks digitalne ekonomije i društva u članicama EU i Ujedinjenom Kraljevstvu? Odgovorite na sljedeća pitanja: Koje su sastavnice indeksa digitalne ekonomije i društva? Koja je sastavnica indeksa najujednačenija u promatranim državama i zašto? Te za kraj istražite što obuhvaćaju digitalne vještine. Te pokušajte objasniti zašto se uočavaju velike razlike između promatranih članica sastavnice indeksa digitalne ekonomije i društva su povezanost digitalne vještine korištenje interneta integracija digitalnih tehnologija te digitalne javne usluge najujednačenija sastavnica indeksa u promatranim državama svakako jest korištenje interneta. Internet je danas gotovo pa dostupan svima, neovisno u kojem kutku određene države se nalazimo, te je gotovo neophodan za normalno funkcioniranje posebice mlađeg stanovništva. Njime se prenose informacije, te se društveni i gospodarski život prebacuje na internet. Promotrite priloženi diagram. Između kojih je dviju godina bila najveća apsolutna razlika između vrijednosti e-trgovine? Objasnite zašto. Najveća razlika između vrijednosti e-trgovine bila je između 2020 i 2019. Uzroke možemo odrediti kao više struke. Jedan od njih je svakako i pojava koronavirusa koja je smanjila prave trgovine u živo, posebice za vrijeme lockdowna. Međutim, i ljudi danas puno više vjeruju e-trgovini nego što je to bilo primjerice 2014. Za kraj pronađite na stranicama Državnog zavoda za statistiku priopćenja 513 kroz 8 o prometu zračnim lukama u Hrvatskoj za godine 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, i 2021, za mjesec kolovoz. Izradite linijski dijagram za promatrani mjesec u navedenim godinama za prijevoz putnika i prijevoz robe. Objasnite kretanja vrijednosti promatranih obilježja, te objasnite kako zračni promet Hrvatske uključuje Hrvatsku u svjetske tokove. Kako biste lakše došli do podataka, upućujem vas na stranicu Državnog zavoda za statistiku koja glasi dzs.hr. U bazama podataka kliknite prema programu publiciranja te odaberite statističko područje transport i komunikacije te za statističko podpodručje kliknite transport i komunikacije. Za kraj sve vas lijepo pozdravljam do sljedeće video lekcije.